Prema istraživanju riječke udruge Pariter o menstrualnom siromaštvu u Hrvatskoj, više od trećine ispitanica navelo je da im se događa da moraju kupiti manje kvalitetne potrepštine zbog njihove cijene. Njih preko 10% odgovorilo kako im se događa da nemaju dovoljno menstrualnih potrepština da ih mogu promijeniti kad god žele, a isto toliko žena se ih uopće ne može priuštiti. Podaci su prikupljeni online anketnim upitnikom u kojem je sudjelovalo više od 6.000 osoba. Upravo to istraživanje je potaknulo studentski zbor ekonomskog fakulteta u sjeku na djelovanje. Prema istraživanju koje se provelo, više od 50% žena izdvajaju od 40 do 50 kuna mjesečno, što ako čini se mali iznos, ali zapravo kad se stavi sve na jednu hrpu, to bude zapravo puno novaca izdvojeno. I evo što bi, kao, mi kao studentski zbor želimo omogućiti našim studenticama besplatne higijenske uloške, da to više ne bude tabu tema, da se ne srame pričati o tome i da na kraju krajeva mogu štediti jedan dio noži. Kako ne bi sve ostalo samo na riječima odlučili su nešto konkretno učiniti. Organizirali smo dva događaja u jednom ugostiteljskom objektu na kojima smo prikupljali sredstva za opskrbljivanje ženskih toaleta higijenskim ulošcima. Nakon toga smo dobili zapravo suglasnost uprave da idemo s tim, da to možemo napraviti i napravili smo određen dogovor, odnosno sklopili smo određen dogovor s jednom privatnom firmom, proizvođačem higijenskih uložaka koji će uh, opskrbiti naše WC po određenoj za studentice će ti higijenski ulošci biti besplatni i dostupni od 28. ovog mjeseca. I ovo je samo jedan od projekata studentskog zbora eFosa jer, kako kažu, njihov je zadatak poboljšanje kvalitete studiranja i poticanje studenata na izvan nastavne aktivnosti i sudjelovanje u zajednici.